Ivo Kuvačić, koji je bio jedan Hrvat, kasnije će biti, mislim, akademik Hrvatske akademije, jugoslavenske, mislim. Znači, bio na Golom otoku i vratio se i posle je napravio karijeru u nauci. Jel, digo ruke od politike. Evo, samo šta on kaže. Ovo vam je objašnjenje mnogih naših stvari svakodnevni. Prisjetio se jednog zanimljivog događaja. U prepunu ćeliju zatvora na Savskoj cesti, kad je uhapšen 49. u kojoj je bio zatočen, ušao je jedan mladi udbaš. Bio karakteristično odjeven za svoju profesiju, što je tad podrazumijevalo koznate čizme i kožni kaput. Čim ga vidiš, odmah znaš ko je, znate onaj vic. Kuvačić se prisjeća da je taj mladi udbaš ušao u ćeliju i promatrao uhapšene IB-ovce, potom bez riječi izašao da ga više nikad nije vidio. Sve do jednog dana, konkretnije 25. lipnja 1991. nije gledao sjednicu Novog Hrvatskog sabora na kojoj je Hrvatska proglasila neovisnost. Upao mu je oči čovjek u bijelom odijelu s desne strane tadašnjeg Novog Hrvatskog predsjednika Franje Tuđmana. Odmah je prepoznao mladića udbaša iz 49. iz zatvora na Savskoj cesti. Bio je to Joža Manolić, tadašnji predsjednik vlade Republike Hrvatske. I sve se isto nama dešava. I moramo naučiti, vlast je uvijek njihova, nikad naša. To je ona čuvena teza, mada je i ona podvala, da revolucija jede svoju djecu.